Svjesni smo da u savremenom svijetu veliki broj oboljenja koji pogađaju čovjeka su genetska oboljenja. Zbog toga ono što bi ja htio da se otkrije za 10 godina jeste neki adekvatan sistem manipulacije epigenetikom, odnosno manipulacije već postojećim čovjekovim genetskim materijalom, čineći tako da neka genetska oboljenja koji su tim putem preventivna mogu da se izliječe.